Kapije ovog nogometnog stadiona iza mene su zatvorene za publiku najvjerovatnije do kraja augusta. Međutim, Bundesliga je nastavljena, ali navijači su pomalo tužni jer nisu u prilici da podržavaju svoje nogometaše sa tribina. Kako oni reaguju na nastavak Bundeslige, o tome u nastavku emisije COVID-19 specijal. Dobar vam dan! Naša prva stanica je Pariz i Berlin, gdje su njemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsjednik Emmanuel Macron postigli dogovor o korona fondu pomoći za obnovu. On predviđa da Evropska komisija preuzme dug od 500 milijardi eura kako bi direktno pomogla zemljama koje su najteže pogođene korona krizom. Nakon sastanka sa predsjednikom Macronom preko videoveze, Merkelova je rekla da će Evropa savladati ovu krizu i da ćemo iz nje izaći ojačani. Zato fond mora dati doprinos kako bi države u Evropi mogle reagovati na odgovarajući način. Korona kriza iziskuje vanredno i jedinstveno ulaganje napora, a Njemačka i Francuska su na to spremne. Svota od 500 milijardi eura bi bila izdvojena dodatno uz postojeći dugoročni finansijski plan Evropske unije i bila bi isplaćivana zemljama koje su posebno pogođene pandemijom koronavirusa. Posebno se naglašava kako se radi o finansijskoj pomoći, a ne o kreditu. Evo još nekoliko ostalih vijesti. Iz Robert Koch instituta je jutro saopšteno da se u Njemačkoj u protekla 24 sata koronavirusom zarazilo 513 osoba. Ovo je 10. dan zaredom da je inficirano manje od 1000 novih slučajeva. Time se broj inficiranih u Njemačkoj popeo na 175.210. Od tog broja je ozdravilo 155.700 osoba. Njemačka trgovačka industrijska komora ove godine očekuje istorijski pad ekonomskog razvoja i još je pesimističnija od savezne vlade. Prema novoj prognozi, bruto domaći proizvod će ove godine pasti za najmanje 10%. Potražnja za proizvodima Made in Germany već je znatno opala, a predviđa se pad njemačkog izvoza za 15%. Sada sve ukazuje na globalnu ekonomsku krizu. Vlada očekuje minus od 6,3%. To bi bio najveći ekonomski pad u posljeratnom periodu. Koronavirus je zarazio i evropsko tržište automobila. U aprilu je na ulicama registrovano oko 271.000 novih automobila, 76% manje nego u istom periodu prošle godine. Razlog je bio gotovo potpuni zastoj kako u proizvodnji automobila, tako i u trgovini automobilima, a sve radi suzbijanja pandemije. Predsjednik Svjetskog udruženja ljekara Frank Ulrich Montgomery upozorio je na opasnost otvaranja unutrašnjih evropskih granica za turizam. On kaže da bi za zdravstvenih razloga bilo najbolje kada bi ljudi ostali tamo gdje žive. Njemački ministar vanjskih poslova Heiko Maas se jučer izjasnio za kontrolisani povratak evropskom turizmu. Maas se nada da će granice do ljeta biti otvorene. On je jučer razgovarao sa kolegama iz 10 zemalja koji su upoznate kao turističke destinacije i tom prilikom istaknuto da bi granice trebalo otvoriti do početka ljeta. Njemcima se do 14. juna ne preporučuje da putuju u inostranstvo, ali bi to moglo biti promijenjeno u preporuci da se ne putuje samo u određene zemlje. U Saksen-Anhaltu se ponovo mogu održavati vjenčanja, porodične proslave i sahrane. Vlada ove njemačke savezne zemlje je saopštila da se od 28. maja ponovo mogu organizovati slavlja na kojima bi učestvovalo do 20 osoba. Na svadbama i sahranama je dozvoljeno prisustvo i do 100 ljudi. Lopta se ponovo kotrlja bundesligaškim terenima. Međutim, kao što vam je već poznato, bez navijača i uz strogo pridržavanje mjera od strane nogometaša. Tako recimo prilikom postignutog gola nema onog uobičajenog zajedničkog slavlja. Međutim, Vedad Ibišević u susretu Herthe iz Berlina protiv Hoffenheima nije mogao da sačuva svoje emocije, nije mogao da zadrži svoje emocije. I sam je rekao poslije toga da nogometaši nisu roboti, da ovo je sebi malo oduška. Iz Nogometnog saveza Njemačke je rečeno da neće biti kazni. Međutim, Bundesliga je, kao što sam rekao, nastavljena. Stižu čestitke iz Italije, Španije i Engleske. Veliki broj gledalaca pored malih ekrana, ali tribine su prazne. Kako navijači gledaju na sve to? Pogledajmo u narednom prilogu. Sa dva autobusa prilaze stadionu u Dortmundu. Igrači unutra moraju da drže odstojanje. Odstojanje moraju da drže i navijači. Odstojanje od stadiona traže nove načine da zajedno gledaju fudbal, recimo u bioskopu za automobile. Nikada nisam mislio da ću ovdje ikad više doći, i to danas u vreme gdje utakmice možeš da pratiš uživo od kuće ili na stadionu, što nam naravno nedostaje, ali fudbal u ovom bioskopu, to je premijera za mene. Drugi tradicionalno idu u kafiće koji su opet otvoreni uz stroga pravila. Ovdje se inače svi pozdravljaju zagrljajem, toga sada nema, ne smemo ni da se rukujemo. Slavlje skoro bez dodira, veći razmak, slabija atmosfera. Ovaj korak ka normalnosti mnogima ne deluje kao prava sloboda. Drago mi je što opet mogu sa ekipom da gledam fudbal, da uživam u igri, u pivu, ali ipak je pomalo nadrealno. Drugi radije ostaju u svoja 4 zida. Kobasica, hladno piće, skoro kao na stadionu, pa ipak je jasno, bez navijača na tribinama i u televizijskom prenosu kao da nešto nedostaje. Moram reći, sad kad je utakmica gotova, bilo je još beživotnije i sa još manje emocija nego što sam očekivao. Kolika je sportska vrednost ostatka sezone, za mnoge navijače nikakva. Ovo kao da je sezona sa 3 polusezone. Da, ima jesenji deo, prolećni deo i korona deo, tačno, a mi igramo kao i uvek prosečno. Lopta se ponovo kotrlja, ali oduševljenja nema. Ostaje veliko pitanje da li ovakva Bundesliga može da bude primjer i za nastavak drugih sportskih takmičenja. Toliko u ovom izdanju emisije COVID-19 specijala. Uz preporuku da ostanete uz sadržaje Deutsche Wellea na internet stranicama kao i na društvenim mrežama Facebooku, Twitteru, ali i na YouTube kanalu DW Fokus, pozivam vas da se i dalje pridržavate uputa vlasti. Lijep pozdrav iz Kelna.